Gradonačelnik, evo, gledatelji pitaju, David Vides pita o Kantridi, da li je ishodovana sva potrebna dokumentacija za početak radova na rušenju stare Kantride i početak gradnje novog stadiona pod legendarnim stjenama. Andro Frković kaže, što će biti sa Kantridom ukoliko se ne ishoduje sve potrebne dozvole i što će biti i tko će biti odgovoran ako propadne tako velika investicija od koje bi svi imali koristi? Pa ja ne vidim niti jedan razlog zašto bi ta investicija propala. Dakle, malo prije sam rekao da postoji određena procedura koju moramo poštivati. Prema tome, sve što se radi mora biti napravljeno sukladno zakonu o građenju. Dakle, nije sad to pitanje da li vi ili ja volimo NK Rijeku pa ćemo nešto ubrzati. Ima i ljudi koji misle suprotno. Jel? Takvi će ići sa prijavama građevinskoj inspekciji. Uostalom, neki su to najavili kroz neke dnevne novine, skrivajući svoje navijačke strasti i željom da do nove Kantride ne dođe. Prema tome, svima nam je u interesu. Dakle, i meni kao gradonačelniku, ali siguran sam i Damiru Miškoviću i svim drugim ljudima u NK Rijeci, da sve što se radi sukladno propisima, da tu ne bi bilo problema. Odgovor na ovo pitanje i da i ne. Znači, u ovom trenutku su stvoreni uvjeti da se može početi sa rekonstrukcijom stadiona praktično odmah. Da, da. Želja tvrtke Stadion i Kantrida je dakle, da paralelno sa izgradnjom stadiona se gradi i dio ovih komercijalnih sadržaja kao što su hotel, dio nekakvih trgovina i svega ostaloga. E da bi se to sve moglo napraviti, bilo je potrebno izmijeniti generalni urbanistički plan. U kojoj fazi je to? To je sad u fazi dakle, izmjene i negdje kroz recimo nekoliko mjeseci, najkasnije do sredine iduće godine, bit će moguće da se i taj dio priče pokrene. Jel? Još jedan puta kažem, ako se radi samo o stadionu, bez ovih komercijalnih sadržaja, to bi se praktično moglo početi raditi odmah, odnosno čim projekt bude u potpunosti izgotovljen. Dakle, i to moramo objasniti našim gledateljima. Da. Ono sve što smo vidjeli do sada, to je prekrasno, međutim, to je samo idejno rješenje. A sada se radi na projektu, što je također vrlo složen posao, u kojem za jedan takav objekt kao što je stadion, dakle treba ucrtati doslovce svaku žicu gdje će proći, svaku cijev gdje će proći. To nije nimalo jednostavan posao koji jednostavno zahtijeva vrijeme. Ali ja ne vidim nikakve probleme. Mi smo gotovo dnevno u kontaktima sa ljudima iz uprave NK Rijeke, odnosno stadiona Kantrida i sve se odvija po nekakvoj predviđenoj dinamici. Možda smo u početku svi bili malo euforični pa smo najavljivali da će se to desiti odmah, ali kad gledamo jedan takav veliki projekt, što će on značiti za NK Rijeku, što će on značiti za svih onih koji vole Rijeku, da li to bilo 6 mjeseci prije ili 6 mjeseci kasnije, mislim da nije to presudno. Koliko grad Rijeka mora uložiti u taj stadion, u infrastrukturu okolo? 3 milijuna eura se navodno rekli, ja mislim. Pa, tu negdje, da. Tu negdje. Naravno, stadion na Kantridi ima svojih prednosti, ima i svojih nedostataka. Prednost je ta jedna specifična i jedinstvena pozicija na samome moru. Nedostatak je, dakle, činjenica da je pristup poprilično kompliciran i da praktično nema druge mogućnosti nego izgraditi ceste tamo gdje se nalaze one i sada, samo one moraju biti šire i moraju napraviti jedan sigurnosni krug oko novog stadiona i to je investicija koja će se sigurno popet na nekoliko miliona eura. I naravno ulog grada je i zemljište na kojem će se to sve graditi. Odnos je 70-30, tako? Pa 70-30 je odnos koji se tiče znači vlasničkih udjela u klubu, a da li će i investicija biti baš u tim omjerima ili će omjeri biti nešto drugačiji, to time se baš previše ne opterećujemo. Sad smo malo raspravljali o stadionu Kantrida,
kaže ga da načini treba će par meseci da se ishoduju dozvole za promjenu plana. Po meni je bitno, ono što smo pričali cijelo vrijeme, da ne ponavljamo zgrada stanu, moramo isto ponavljati. Moramo kad... Mi hoćemo sve papire da budu, kao što je gradonačelnik rekao, legalni, hoćemo sve papire da budu u redu i čiste papire budu napravili, počećemo da pitamo se zgrada. Da li je to za par mjeseci, da li je to za pol godine ili godinu dana, i vi ste... Ja mislim da to neće stvarati nikakvih problema, imamo svi jasno srce i liniju gdje želimo doći, tako da ponavljati svaki tjedan u vezi iste teme, koji put je malo smiješan. Je, Damir, nažalost tako je, ali rekli smo to i prije mjesec dana kad ste gostovali ovdje za ovim stolom, rekli ste ide sigurno stadion, godina dve kako bude teko projekt, ali nažalost ljudi su sumnjičavi i uvijek postavljaju ista pitanja. Oće, neće, zašto neće i tako. Drago mi je da ste rekli da se stadion gradi.